doista imamo veliki potencijal. Ko može bolje poznavati Hrvatsku od naših ekonomista? Ko može bolje poznavati situaciju i kako riješiti, na primjer, pravosuđe od domaćih pravnika? Pa neće nam valjda sad dobro, neko izvana dolaziti. Bivši državni odvjetnik, gospodin Mladen Bajić, jako dobro poznaje pravosuđe i uopće situaciju u Hrvatskoj, pa nije prošao u Saboru na izglasavanju kad je trebalo odlučiti koga izabrati u Ustavni sud. I sad smo već pomalo u jednoj ozbiljnoj situaciji, moguće ozbiljne krize Ustavnog suda. Zašto po vama, gospodin Bajić, nije podoban za ustavnog suca ni SDP-u ni HDZ-u, jer evo nisu se dogovorili, do sad bi se to uvijek nekako iza zatvorenih vrata konsenzusom dogovarao, barem sastav ustavnog suda. Meni doista je čudno da prvo vam tri čovjeka uđu u najuži izbor, među njima je bivši glavni državni odvjetnik koji je od 2002. godine, jel tako, do 2015. 13 godina bio glavni državni odvjetnik, dobivao uvijek jednoglasna pozitivna mišljenja i povjerenje u Hrvatskom saboru i u hrvatskoj politici. I sada taj Hrvatski sabor ga izgura u najuži izbor i onda mu ne da povjerenje. Mislim, to je meni nekako dvolično. Loša poruka. Ja sad samo govorim kronološki. Dakle, Hrvatski sabor mu je jednoglasno davao potporu sve ove godine. Ušao u najuži izbor. Dakle, on, sutkinja Ustavnog suda i jedna, odnosno profesorica ustavnog na fakultetu i jedna sutkinja. I sad, on je jedini uvijek dobivao potporu Hrvatskog sabora za svoj rad. I sad ovdje ne prolazi. Poruka. Jesmo li mi normalni? Pa ne znam, evo ja vas pitam. Pa evo, mislim, čudno do kraja. Da. Mislim, ja sam, evo, ja ću vam iskreno reći, ja sam glasala... Za? Za njega, da. Mislim, glasala sam i za druge, ali glasala sam i za njega. Ali nije prošao. Trebalo mu je duplo više. Ne zato što ja mislim da je on najbolji, nego od ovog izbora jednostavno me je stid da mu se ne da potpora kad su ga već dovukli do ovde i onda su jednostavno na neki način obrisali podsmijeh. Da, dobro, prvih pola godine rada hrvatske predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, kako komentirate? Evo vidimo da je predsjednica ima jedan vrlo specifičan rukopis. Posjeti iznenada ministar poljoprivrede, mijenja pločice ili pomaže mijenjati nekakve pločice u Kninunenom gradilištu. S druge strane, penje se i na kombajn i zagovara da se što više ide na domaći proizvod i na korištenje domaćeg proizvoda. Kako gledate na ovih 6 mjeseci, u kakvim ste odnosima i je li ovako malo specifično predsjednica skreće pažnju na sebe? Pogledajte, svaki predsjednik je za svoje vrijeme. Dakle, svaki predsjednik do sada imao je nešto, unio je nešto novo. Ali morate pisa malo neobično, jer je predsjednica došla s područja diplomacije i to visoke politike, visokih diplomatskih krugova i sad ima jedan ovako dosta neobičan politički stil. Ja sam bila savjetnica prvom hrvatskom predsjedniku 10 godina i to su bila neka druga vremena, ratna vremena. Tu se strateški razmišljalo kako izvući Hrvatsku, braniti ju, naoružati ju, gospodarski izvući. Svašta je tu bilo, osloboditi. Druga je situacija bila. Onda je nakon toga došao predsjednik Mesić koji je imao jedan potpuno drugačiji stil. Pričao je viceve, zafrkavao se, pa je smijenio sve generale tada aktivne. Bilo je tu i onako nekakve diskrepancije u ponašanju. Nakon toga je došao jedan seriozan profesor, Josipović, koji svira klavir, koji više nekako se profesorski izražavao. Sada je došla jedna mlada osoba za predsjednicu, prvi put imamo predsjednicu, koja unosi jedan novi stil.
Ako se sjećate, svi su padali u nesvijest kada je došla Clintonova administracija koja je naručivala pice u Bijeloj kući. Neki dan je Kolinda Grabar-Kitarović otišla sama na picu i to je, svi su popadali u nesvijest, ne, za kako to da je otišla sama na picu. Dakle, to su neki novi, to su novi vjetrovi, evo da to tako kažem. Nekima to ne izgleda simpatično, nekima je to sasvim normalno. Ali da ste predsjednica, kažem, evo, kako bi komunicirali s Banskim dvorima? Jer sad imamo situaciju ono, slučajne komunikacije, kad se negdje sretnu, jer se ne mogu mimoići protokolarno, onda nešto malo časkaju i to kamere snime, a inače većih dogovora jedva da se postigne. Evo, nekako su se našli na pola puta ili našli su nekakav kompromis kad je u pitanju proslava Oluje. Dakle, tu su ipak morali i tu su mnogi vrlo utjecajni iz pozadine intervenirali da bi došlo do kakvog takvog konsenzusa. Ja mislim da se oni ipak puno češće čuju nego što to ovako izgleda. Jer jednostavno priroda posla nalaže da predsjednik države, predsjednica države i premijer moraju funkcionirati. Mislite li znate? Moraju funkcionirati. Molim? Da. Mislite li znate da komuniciraju češće? Pa mislim da češće komuniciraju. Nešto i znam, ali mislim. Malo se smirila situacija. Situacija se smirila i nekako mi se čini da je normalnija. Vidjet će se to konačno i na nekim budućim događajima. Ali zaočekivati je da pa ne mogu oni biti u ratu. Ne mogu se oni oko svega sukobljavati. Pa narod bi ih poslao k vragu jednog i drugog. Na tome moraju tu pokazati zrelost, ozbiljnost i na pozicijama na kojima jesu. Konačno, građani su ih izabrali, svako na svojem području. I tu imaju veliku odgovornost. Dobro, idemo samo malo korak prema izvan Hrvatske, malo do Grčke, malo do Brisela. Kako komentirate situaciju oko raspleta situacije, barem trenutačno, jer nikad se ne zna, tu su isto tako mnogi zapleti i raspleti kad je u pitanju odnos prema Grčkoj i je li Hrvatska izvukla neki grčki poučak ili ne? Pa kao što vidite, mi nismo u eurozoni i mi tu nemamo što sad nešto posebno izvlačiti poučak, ali doista puno brže moramo raditi na ostvarivanju naših reformi koje još uvijek nisu ostvarene. Kao što vidite, Europa jako gura reforme. Iza tih reformi nemojmo biti naivni, ima velikih interesa. Danas vam se više zemlje ne osvajaju oružjem, nego vam se osvajaju gospodarski. Kreditima. Posebno kreditima. Možda u švicarcima. Dobro. Ili eurima. Dobro. Grčka je danas u doista teškoj situaciji i sve ono što se dogodilo i način kako su prošli ti njihovi izbori, možda ova ekipa koja je sada na vlasti u Grčkoj uopće nije relevantna da vodi zemlju. Nije sposobna voditi zemlju. Ali je jednostavno produkt raspoloženja koje je prisutno kod samih Grka. I sama ova činjenica da se nudi Grčkoj da izađe na 5 godina, ne znam koliko je baš dobro rješenje za samu Grčku. Ali da će tu biti još dosta problema, hoće. Međutim, ja sam ozbiljno zabrinuta za cijelu ovu situaciju danas u Europi, posebno na jugu Europe, posebno Grčka, pa Turska, pa Sirija, pa sve ono što je daleko od nas, a opet nije toliko da ne bi jednog dana osjetili posljedice toga. Doista, kad pogledate gdje vi danas možete normalno i ležerno putovati, na Bliski Istok teško, u Južnu Afriku teško, ne znam, u Aziju. Sve se nekako multiplicira i ti problemi sve su gori i gori. Nesigurnost je jedan zajednički nazivnik, gotovo bih rekla, većini zemalja u svijetu. Da. Europa danas, pa i dobar dio svijeta, sve više zidova. Nekad smo imali jedan, zvao se Berlinski, on je pao. Međutim, evo sad se grade zidovi na sve strane. Grade se zidovi na sve strane i kad pogledate ovu situaciju sa izbjeglicama iz
Afrike, iz Azije, upravo iz ovih kriznih žarišta ratova, a i one ekonomske bijede koja je prisutna. I kad vidite koliko se ljudi utopilo, koliko je ljudi nastradalo, pa kad to usporedite sa situacijom u Srebrenici, gdje je toliko ljudi pobijeno, koja vam je sličnost, koja vam je razlika? Dakle, ta bešćutnost najviše svjetske politike je nešto što je zaprepašćujuće. Mi danas imamo kvote raspoređivanja izbjeglica po zemljama Europske unije. Mađarska se već buni, gradi zidove, druge zemlje isto tako pitaju se zašto mi moramo primati izbjeglice. Pa ja se isto pitam zašto mi moramo primati izbjeglice. Zašto se ta Europa praktički ne počne rješavati prvo kriminalne skupine koje krijumčare ljude, a onda i ulagati u te zemlje iz kojih dolazi najveći broj izbjeglica. Pa što dobivamo tim jednostavno useljavanjem izbjeglica u Europu i raspoređivanjem po kvotama? Ništa dobro. Ali da se ti novci ulože koncentrirano u zemlje iz kojih dolaze izbjeglice, da se riješe te kriminalne skupine koje švercaju ljude, a to se vrlo lijepo može riješiti, imali bi riješen problem. To kao da neko ne želi. Da. Dobro, i za kraj, evo, može i neka poruka. Koliko ste zabrinuti za Hrvatsku, koliko za egzodus mladih ljudi, koliko za evo, otvaranje tržišta evropskih zemalja, prvenstveno Njemačke, gdje ljudi idu trbuhom za kruhom, prvenstveno mladi ljudi i mlade obitelji. Da, ja sam ozbiljno zabrinuta za odlazak naših mladih ljudi u druge zemlje. Evo, danas se javljaju nekakve i neke firme koje nude stipendiranje i povratak mladih u Hrvatsku da im se da posao, da ih se zaposli ili da im se omogući plaćanje dok ne nađu posao. Meni se čini da bi bilo potrebno doista napraviti nekakve mini projekte tipa naselja mladih obitelji, napraviti im jednostavno u Lici koje bi se bavile ili poljoprivredom. Dakle, napraviti mali novi grad. To bi bilo daleko kvalitetnije rješenje nego ovako nuditi novce ljudima, mladima kao naknadu dok ne nađu posao. Ja sam ozbiljno zabrinuta za odlazak naših mladih, jer upravo oni trebaju predstavljati jedan novi potencijal života u zemlji. A ako vam oni odu, tko će vam onda ostati? Onda će ostati oni stariji, a onda će vam i doći stariji iz drugih dijelova Europe, jer danas je ta sloboda kretanja velika. Ako ćemo od Hrvatske napraviti zemlju treće životne dobi, onda će to biti jako loše. Hvala lijepa na gostovoj emisiji i do sljedeće prilike. Još jednom hvala na razgovoru. Hvala. I vidimo se u ovoj izbornoj godini možda još koji put. Hvala. Poštovani gledatelji, bila je to gospođa Vesna Škare-Ožbolt u emisiji Pusti me proć o nekoliko aktualnih tema. Ostanite i dalje na 5. kanalu.